ona je jednostavna, visoka 185 cm, govori 4 jezika, zanimaju je fizika i matematika i nikada se nije bavila manekenstvom. No prvi susret s modnom pistom i izborima ljepote ipak donio joj je najveću titulu Chanel Petit iz Slavonskog Broda, ovogodišnje emisije Univerz Hrvatske. Izbor za mis nekako je san svake djevojčice. Kad je taj san se kod tebe prvi puta dogodio? A joj, pa taj san je tu od uvijek, kako moja mama išla na prvi izbor, gdje će se 97. godine i uvijek su pričali moje ono, kako je ona išla na neki izbor i bavila se sa ono, modelim i to. Ali da je baš za prave, ono, da je ovo može biti nešto da idem sama se prijavila, to je bilo negdje oko pa 12. mjesec tako oko Božića, pa sam vidjela negdje na internetu i rekla, aj, zašto da ne, da se prijavim. Tamo je mama isto bila tamo, tamo je 20 godina nakon što je ona išla i rekla sam, ajde, vidjet ćemo, može. A ona kad sam dobila poziv, rekao, wow, mi je bilo šok, od tada mi je sve bilo šok. Da. Reci mi, na tom castingu, je li to prvi susret zapravo s nekakvim modelingom, svijetom mode? Je, ja prije ovoga nisam ništa u tom smislu radila, uvijek sam bavila se u školi sportom, sa školom, nisam ništa mislila od toga. I ovo mi je sad prvi baš kaže, zezam mi predeca, imaš ovaj dobar početak sad, dakle, ne možeš to biti bolje. Odlično. Evo, sam izbor za mis, pričali smo sad, nije onakav kakav i u američkim filmovima. Dakle, natjecateljski duh, podmetanje, spačke, toga nema. Ne, nije onako onaj mis congeniality film, nije to tako, ali sve se cure baš lijepo družile. Ja sam se iznenadila, kažem, 18 cura, kako ćemo nešto biti neka svađa, ali nije ništa, baš je bilo baš lijepo. I lijepo smo družili, ima sad prijateljstvo cijeli život. Onako iskreno, dakle, krenula si iz Slavonskog Broda, naravno sa dobrim željama i rodbine i prijatelja. Iskreno, što si očekivala? A joj, pa ništa, samo da se lijepo provjeri. Da mi bude lijepo, da dobijem malo šminkanje, ono, da se play dress up, da mi baš bilo ono, kod curica sam to obožavala, štikama, ono, kradem od mame, ja hodam po kući. I to, kradem mame šminku i bakim sad malo. Pa ne, ono, dođeš tamo sa nekom prevelike želje i onda ti na kraju zažučari to sve. Pa sam rekla, dođi i lijepo se provjeri, ovaj jedan puta u životu ću tako nekakav događaj doživjeti i dođi. Lodiš. Open mind. Reci mi, problemi sa hodanjem ili bilo štikla, pozornica, kako pa da, to je bila visoka peta. Dobro, cipe su bile preljepe od naše balerini sponzor, ali štikla je, peta bila ohoho, ali ono, još moja sam te stepenice, to je bilo teško, ali mislim da sam dobro ispala na kraju. Ono, ja meni u glavi bilo samo nemoj upast. Zanima me trenutak i osjećaj u tebi kad su te proglasili među prvih 5. Ajoj, pa to je čisti sok, mislim, faca mi sve kaže, pa mislim, ako bila, još ima negdje slike kad sam mi proglasila da sam misica, ono, skroz sakneka faca, mi je bilo jako drago, ono, odmah se iznadila, ono, dođe ti jako adrenalin i to. Tko je prvi čestitao? Ajoj, pa to je bilo tamo cure, pa mislim su bile tamo što izgleda. Osim cura, mislim, od rodbine, ili te tko pratio iz publike? Došla mi teta, tetak i prijateljica iz Njemačke. Ona mi došla, nisam nju bila 5 godina i onda mi došla, kažem, aj dođi tu u Hrvatsku, imam izbor, kažem, super, doću. Ujak i ujna smo isto došli i tata i polumajko su uspjeli doći. Oni su se parkirali tamo u studio kad sam ja dobila krunu odmah. Ono, i onda uđi i on, joj vidi ovo, šok, nisam ništa vidio. A me tata kaže, ona kaže, ona sam tata i onda kaže, još ne ušla top 10, što ne ušla top 5, što ne ušla... Pobjedila je! Kaže, to je samo neki text update imam slala, ali da. Je li bilo suza radosnica? A joj, da, ja sam se odmah raspakala kad sam čula moje ime. A onda gledam, kaže, ne želim biti ta misica ko plaće, ali ovo je baš... ali zna da jesam. Ali je, ovo je baš ono emotivno, kao moram. I onda još ova druga prata, Marijana Josipović, ona mi došla iz Zagreba, kaže, joj, mama, je bilo prepuna se na tebe sada. I ja, ona, baš suze onda došla i baš je bilo ono, ko iz film, baš ono bilo. Baš kao iz film.
filmova. Da, i došla i tato tamo na pozornici iz Zagreba, to je bilo, ima slika na internetu, pre lijepo je to se bilo. Mama više nije s tobom, ali vjeruješ da je možda negdje ona to vidjela i čula. Da, nadam se da je uz mene bila u stilnom vrijeme i da mi je držao da ne padne možda sa štikama. Da, nadam se da je sretna i moram odvesti buket od izbora na groblje i tako. Baš nadam se, mislim da će biti jako sretna. Ona te na neki način i potaknula da uđeš u tu priču. Pa da. Bili sama da se nije to sve izdogađalo? A ja, pa da, mama mi je uvijek ona, mislim na nju svaki dan i ljudi kaže ono, baš i se ako mama, isti si ko mama, tako nešto, radiš neke stvari, ona se isto prijavila, nije nikom rekla, ja nisam isto, to je bila moja tajnica, kao na kraju kad sve su prispali, onda sam morala svima reći, mi su se šokirali isto tako kao je mama se prijavila i pa da, uvijek, uz mene i tako. Ono što me uvijek zanima, gledaju li te ukućani, sada je baka, rodbina, ali gledaju li te drugačije, imaš li sad neke povlastice? Ajoj, ne, sad je samo misica, moraš kaže baka, to je danas, kad misica moraš ti sobu spremiti, nije to tako. Sada nije ono što nalako, misica idi sobu spremiti, misica suđe kad smo pravili palčinke, misica idi napravi palčinke, okej. Okay. Nema povlastice Nema toga, ako ima nekih crveni karpet, to je rano do sobe da spremam. Što dalje? Evo, sama si rekla zapravo da ti je edukacija, nastavljanje, školovanje jako bitno. Da, baš sam jučer zvala škola kad sam upala u Americi MIT i pitala sam ono, čuj, imam nekako čudno pitanje. Kaže, ja sam pobjela neki izbor, no ja kažu kako, pa iz Hrvatske, Univerz Hrvatske. Kaže, baš je drago, pa ću neću pasirati cijelu godinu, nego ću samo malo delay the process, zato što moram ići na svjetski Miss University i tako moram. Predstaviti Hrvatsku, baš mi je drago, ne vjerujem da ovo kažem, sjećam kad sam bila mala i gledamo Miss University i joj, Hrvatska, joj. Sad si to ti. Da, to je vrlo prešok, baš ne mogu vjerati ovo i dalje. Postoji. Ono što te vjerujem raduje je činjenica da su te cure izabrale za najsimpatičniju natjecateljicu. Da, cure su baš drage, baš sam sretna kad sam to dobila, to bi bilo baš ona najdraža, skoro kao cure su bile super i cijelom cimeri su mi bilo baš drago, išla sam kod nje sad na kavu tjedan i baš mi to bilo drago, odmah sam krenula hvala cure kad sam to dobila i ali ovo me baš iznenadilo, drago mi je jako. Vjerujem, rekla si nastavila školovanje, gdje točno? Počet ću faks u Americi, Massachusetts Institute of Technology, MIT za kratko. Tamo ću počet nakon svjetski izbor i vidjet ćemo što će biti od toga. Ja bih htjela za sada, mislim, fiziku ili matematiku koje smije, zato u Americi ne moraš birati do druge godine. Ali da, to je za sad plan i nakon toga naravno bih htjela koristiti to i za šema, da mogu se malo Malo to, ne mi baš jedan kao jedan smjer, ali vidjet ćemo, ne znam, nikad se ne zna. Kada govoriš, vidimo zapravo da često miješaš hrvatski i engleski. Kojim jezikom razmišljaš? Ajoj, to je puno ljudi pitaju baš, a ne, zavisi. Ono je miješano, baš miješano. Pričam na mobitelu, reminders imam i rečenica pola hrvatskom, pola na engleskom. Šta mi je lakše, bolja riječ u tom smislu, tu ubacim i tako, ali da, razmišljam u oba dva jezika. Živjela si u puno zemalja, koliko sam shvatila. Da, imala sam puno sreću, baš sam živjela puno u Njemačku, Italiju i u Americi. Živjeli smo u Texas, Virginia, North Carolina, New York, da, baš imali sreće da s time i da, kad sam bila u vrtiću, kad sam išla u Italiju, išla sam u talijansku vrtić tamo, pa sam morala naučiti talijanski. A kad sam se selila u Njemačku, zaboravila sve, ne koristiš ga često, a sad kad sam tata vrati opet u Italiju, kad idem trgovinju, moram malo mi se vrati u tim smislima. U školi sam učila španjolski, pa imam malo španjolski,
dovoljno da se mogu snalaziti. Odlično. Slavonski Brod u tvom životu kakvu ulogu, koliku ulogu ima? Aj, puno. Ja sam prvi put tu došla, sada kad sam imala 4 mjeseca. Mama mi je tu dovela, išli smo odmah u Brdu, imamo snimke čak kako je to bilo prvo ljeto tamo. I često sam u tu doze kako smo žili u Europu za to vrijeme, pa smo u doze svaki trenutak ili baka i dida kod mene, slavi rođena nekad. Ali kad je tata morao ići u Kuwait, za godinu dana onda sam počela baš živjeti u Brodu sa bakom i didom. Tu smo bili skoro 2 godine i nakon toga sam se zavratila s tatom kad se vratio iz Kuwait. I onda sam svako ljeto, svaki trenutak za Novu godinu, Božić, Uskrs sam dolazila, a kad smo se selili u Americi, onda za preko ljeta, ono, 2-3 mjeseca sam dolazila često jako. Svaki trenutak mogu nožem kod bake i tako. Je li Slavonski Brod onda na neki način tvoja neka baza životna, aj, za sad ili je neko drugo mjesto? A ne, ono, uvijek mi je ovo mi je kuća, ono, tu mi je dom, zato što sve ono mi je temporary. Ono, to mi ne mi je to kuća za uvijek. Ono, kad tamo budem negdje tato moj u Texas, tu ću biti 2 godine, a uvijek se vratim ovdje, uvijek mi je baš ono, kuća koja, home, da, ono, uvijek ovdje se ništa dobro promijesi, imamo par kružnih tokova, evo, samo svaki mjesec neki novi kružni tok, ali da, u smislu, ono, mi baš ono drago, ono, ne promijesi grad toliko, ako se promijesi sve pozitivno, ali ono, još ima svoju dušu kod Broadway, baš je drago ovdje to doći uvijek. Ono što mi žene uvijek volimo pitati i zaviriti u dio intime, kako Misica može izgledati ovako kako izgleda, kako su to tvoji rituali ljepote? Rituali ljepote, pa naravno najbitnije moraš spavati dovoljno, ono, to je uvijek ono, kaže your beauty sleep, ali to je spavna istina, to ti sve pomaže, ono, svi su stres, ono, ljepote fizično, sve ti pomaže, znači ja volim spavati u tom smislu, ali često koristim ulje gospodine trave, to često bakam, kad idemo na more pa kupimo te sve cvjetove i onda stavimo ulje i to sami napravimo. Na dijeti si koliko često ili nikada? A joj, do sada, kako sam vratila izbora, odmah sam došla kući i kulim kobasice. Slanine, mislim, nisam mogla čekati, ono, baš sam tamo izbora, stavim kupačka, čekam da dođem kući. Onda burek odmah, ona, naravno sada par dana prošlo, pa mi ono, pojela sam sve što mi sam želi, ali normalno jedem, ono, povrće, voće, obožavam voće, idem tamo na pijaci, kupim kila jagode, sad su došli i to pojedem za doručak. Baš volim voće, ali da. Lijepo. Vidimo da Brođani, vidjeli smo to i jučer na Korzu, tako kažem, slikaju se s tobom, salječu te, ispituju. Sad si, evo, već možemo to tako reći, evo, zvijezda u Slavonskom Brodu, ako do sada nisi bila. A ne. Ne osjećaš se tako? Ma ne, ono, dobro, ljudi smo mi gledali, neka visoka žena prolazi, ovaj, pa ona tako, ali ne, ona, osjećao se normalno. Ovo je možda tvoja priča, možda i poruka djevojkama, djevojčicama, ako slijediš svoje snove, čuda se zapravo događa. Joj, pa da. Ili snovi se ostvaruju. Pa da, mislim, a ja uvijek kažem, ako imaš nekakvu želju, probaj, zašto da ne, nemoj da ti bude strah ako nećeš uspjeti. Ako nećeš uspjeti, nećeš na kraju učiti, od svojeg učiš u svojim greškama. I nisam ja prve godine upala sam na faks, nekako se smiješala, morala sam pauzirati godinu dana i onda sam joj, pa bude nekakva nervoza. Na kraju moraš, nakon to učiš se o tvojim greškama, ponovila sam ispite i tako i na kraju vidiš, lijepo na kraju. Znači, moja poruka, probaj što god bude, bit će dobro svakako, ako ide uspjeti. Uspješ ili ne uspješ, nešto će biti pozitivno od toga. Ovaj mladi Slavonac se već godinama bavi glazbom. Dolazi iz Pakraca sa svojim pjesmama polako, ali sigurno osvaja srca publike. Glazbom sam se počeo baviti otkad znam za sebe. To su bili prvi, sjećam se i nastupa, neki vrtički, osnovnoškolski dani, ali nešto ozbiljnije je počelo 2011. godine kada sam ja i završio glazbenu školu, smjer solo pjevanje i snimio svoju prvu pjesmu. Tako je sve krenulo. Nakon toga su se zaredale u godini recimo možda single 2,
ali onda sam 2013. godine snimio svoju prvu autorsku pjesmu Poljubi me. Poljubi me je prva autorska pjesma, a dokaz da je publika prepoznala Mata jest to što se pjesma zadržala 14 tjedana na top ljestvici Hrvatskog radija Vukovar. Onda sam shvatio da možda trebam i dalje nastaviti sam raditi tekst i glazbu i tako je bilo. I evo sada zadnja pjesma Moj svijet kao četvrti autorski singl, a sveukupno deveti. No glavna vijest je njegov veliki glazbeni korak, odnosno potpisivanje ekskluzivnog ugovora. To je sad u planu i moj album Prvijenac, koji će se zvati Moj svijet. Sadržavat će 7 pjesama. Što autorskih, što drugih autora. Naravno, pjesmu Moj svijet, novu pjesmu Živim da te volim i još jednu novu pjesmu koju ćemo naknadno raditi da bude kao najava novog albuma. S obzirom da mu je glazba postala dio života, a put ka uspjehu nije jednostavan, ima poruku za sve one koji žele ući u taj svijet. Želim reći da se upornost isplati. Ja često dobivam komentare svojih prijatelja. Kažu, Mati, bravo, stvarno ti se trudiš od kad znamo za tebe da uspiješ u ovome što voliš. Jer ja kažem, stvarno to je životni poziv, to je baš ono moja strast, ja se odvijek želim baviti glazbom. I želim da svi žive za dobru glazbu kao i ja.